Dobar dan Predraže, novi dan sreća, neko manja, neko veća, glodar beli, sreću deli, pa šta kome udeli, a boga mi kako čujemo od nama, ne, ništa dobro dodeliti neće. Pa znaš šta, sve zavisi koga slušaš. Ja sam odavno rekao nekom koji dođe ovako sa strane, pa kao šta se zbijava u Srbiji, za meni dođe neko iz Amerike tamo, neki Srbini, kao šta se dešava, i onda mu ti po meni preporučiš da jedno večer istog dana pogleda pola sata, natera sebe, razumeš, jer to mu je korisno, da pogleda Pink dnevnik i posle toga da pogleda dnevnik Nove S ili N1, sve jedno. I onda, znaš, kad pogleda ta dva dnevnika koji su od istog dana, pazi, od istog dana, onda čovjek stvarno može onako da, ako nije stabilna ličnost, da navuče neke traume ili da pomisli da je lud. I da pomisli, stani, da li ovo je ista zemlja, da li ovi govore o istim stvarima ili jedni pričaju jednom, drugi o drugom. E sada, jedna od stvari koje su tu najbitnije razlikuje, to je šta ovi jedni i drugi pričaju o srpskoj ekonomiji. I onda imaš neverovatne, pazi, neverovatne krajnosti, da mi slušamo od Siniše Malog, znači ministra, da smo mi u odličnoj situaciji, da imamo deviznih rezervi koliko hoćeš, dinaram stabilan, gradimo puteve, gradimo pruge, para koliko hoćeš, dajemo po 10-20 hiljada za decu, povećavamo penzije, povećavamo plate i tako dalje i tako dalje. Najjači smo u regionu i svi nam na tome zavide. To je, na primjer, priča koju slušaš na Pinku. I onda obično uz to ti to zaslade sa nekom reportažom od nekog poljoprivrednika iz nekog sela koji odlično posluje, para zarađuje koliko hoćeš, ne znaš šta će s parama da uradi, pa onda posle toga još jedan prilog kako smo izgradili, razumeš, još 6 kilometara puta koji nije nikad bio izgrađen, ali sad pošto su novi stigli izgrađeni. I onda, pazi, odeš sada na N1 i onda vidiš ovako gostuju ljudi koji imaju titule profesora i doktora ekonomije i koji govori da smo mi u kolapsu. U kolapsu, da smo mi država koji ne možemo da živimo ako pare ne pozajmljujemo, da smo toliko ispozajmljivani u zadnje vreme da smo oborili sve rekorde. I zadnji put je bila priča, pazi, koja se nikako i ne demantuje, a priča se o mnogo tome, znači nije, kako bi ti rekao, trač, nego objavljuju ovi stručnjaci da mi pare koje smo pozajmili od Kine ne možemo da vratimo i da smo ih pitali za reprogramiranje duga da ovi neće, i onda je naišla i vez da čuveni BlackRock da je otkupio ovaj naš dug. Što je od toga istina ko zna, ali opet je jedan od ovih stručnjaka naveo i taj podatak šta Kinezi rade na drugim terenima, na primjer u Crnoj Gori. Znači, izgradili su im tunel, neki put ogroman, ovi su se zadužili, para nemaju, i sad pošto para nemaju, a nemaju da vrate, onda im je Kina uzela luku bare. Tako da je to, ako gledaš po istom sistemu, mi ovi su se, koji su na vlast, ispozajmljuju i stalno se pozajmljuju. Samo ove godine smo 3 milijarde do sada pozajmili. Znači, para nema dovoljno, ova privreda u kojoj mi živimo nema dovoljno para da zaradi da bi se platile plate državnim službenicima i penzionerima, nego se pozajmljuje, a ne vraća se nikako. I onda ovi, kažem ti, sa druge televizije, znači ona je bila Pink ili A i Happy, ovo su ti B, Nova S ili Danas, ti pokazuju jednu katastrofu u koju ulazi. E sad, pazi kome da veruješ. Ja bi rekao da su, nažalost, ovi teorije katastrofe bliži, a rekao bi zašto. Zato što ovdje sada nama stalno izbacuju te, kako bi ih nazvao, ekonomske pokazatelje. I ti ekonomski pokazatelji, kad sam ja živio na stranstvu, isto naravno u svim državama se objavljuju. U Americi čak imaš jednomesečno, oni to zovu reading, ili što bi mi rekli čitanje, ili pravilnije bi bio izveštaj, i onda se pojavi ovaj tamo iz federalnih rezervi i kaže, na primjer, da je inflacija tolika da je stepen, procenat nezaposlenosti taj, koliki je sada, ne znam, nacionalni dohodak, koliki je dug, ovo ono, oni stave sve te pokazatelje. I uglavnom, pazi, to sam gledao pošto sam radio taj trading da vidiš kako to utiče na tržište, najviše utiče rezultat koji je van očekivanog. Na primjer, svi očekuju da će da bude nezaposlenost 5% i sada ovaj pročita da je 4,7 i odmah akcije rastu. Ako je 5,2 onda padaju, a ako je 5 prema očekivanom uglavnom ostane isto. E sad ovo sve pričam, da od svih tih silnih pokazatelja i kod nas ih stalno forsiraju, kod nas je na primjer najpopularniji kao kolika nam je plata u evrima. To je kao najveći pokazatelj, ako i uopšte nije relevantan kako mi stojimo. Međutim, vrlo je zanimljivo, ja sam bio iznenađen, međutim kasnije kad sam malo to proučavao vidio sam o čemu se radi, zanimljivo je da na zapadu najozbiljniji pokazatelj, kada je on loš, što bi rekao naš predsjednik, bese se na lustere i prave ogromnu paniku, a to je smanjenje potrošnje. Ako se slučajno pokaže da se potrošnja stanovništva smanjuje, onda je to kod njih najozbiljniji znak, ba kaka nezaposlenost hoćemo da sredimo, inflacija smanjit će se, ali ako se dovoljno ne troši, to je panika, apsolutna panika. Zašto? Zato što je potrošnja tamo, kako bi rekao, gorivo na kome radi celokupan ekonomski sistem. Radi ekonomski sistem na toj nevjerovatnoj potrošnji koja stalno ide i povećava se. I ja se dobro sećam, to je čak malo i smešno, da je jedno 7-8 godina u Australiji bili pokazatelji da se potrošnja smanjila za 2%. I opšta panika, pazi, opšta panika, ne možda zamisliš, u novinama svuda, i onda premijer odluči da svim ljudima koji su na ovim socijalnim davanjima, penzije ili socijalna pomoć ili nezaposlenost, da duplira to u jednom mjesecu. Znači dobije, što bi se rekao, 13. platu ili ti još jedan dodatak za nezaposlene koje imaš. I pošto se te penzije i te socijalne pomoći i ovo za nezaposlene stiže svakog drugog četvrtka. I onda su u neki taj četvrtak oni umjesto da ti daju, znači, dvonedeljno $1.000, koliko se sad dobija, 998, dvonedeljno oni su dali duplo. Znači dali su još 1000, jer je onaj premijer proračunato da će ta upumpana lova sada da im poveća potrošnju i da sredi tu ekonomiju. I sada, što je najzanimljivije možda i ustao, ali je bilo zanimljivo da je tog četvrtka obeležen rekord od osnivanja svih kladionica i ovih mjesta, imaš i za konje i ovo da se igraju te kocka, kao kod nas kladionice, oni su imali najbolji dan ikada tog četvrtka kad je stigla dupla plata za nezaposlena. I to dovoljno govori o čemu se sve radi. I to sad pričam ja, zato što je skoro na više mjesta objavljen podatak da je nama potrošnja smanjena za 6,2%. Pazi, da se to negdje dešava na zapadu, ja ti kažem, oni bi se besili na bandere. A što je najzanimljivije, matematika kaže, ako mi imamo inflaciju, oni priznaju inflaciju koliko, 16%, a verovatno nam je bar 30% inflacija, ako je inflacija 30%, onda ti računaš da i potrošnja treba je za to veće jer je sve skuplje, pa onda ti više i trošiš. Jel tako? Jel više trošiš jer je sve skuplje. Međutim, ovdje se manje troši i pored inflacije. Znači, saberi oduzmi da je realna pad potrošnje skoro 20%. I to u maloprodaji. Maloprodaji, znači samoposluge i odeća, obuća i tako dalje, ne računaš neku tu industrijsku potrošnju ili tako dalje. Taj pokazatelj da mi manje trošimo je alarmantan. Alarmantan, apsolutno alarmantan. I onda opet pusti ti test pokazatelje. Ja imam dvojicu, trojicu, ajde neki poznanika prijatelja, jedan ima onaj što bi se reklo fast food, jedan drugi ima malu prodavnicu suvenira tamo negde, jedan ima neki kafić, jedan prodaje neke, čak da ti kažem seljak je, pa prodaje te proizvode, pravite salame i te stvari. I sada sva petorica njih koji zna, sva petorica mi nezavisno jedan od drugog govore o tome da im je pao promet. Pao promet i ovom u kafani, pao promet i onom u suvenirima, pao promet i ovom što hranu prodaje. Pao, kaže narod nema para. I onda iz toga ja zaključim, znači pusti ti N1, pusti i Pink i Happy, ali evo ti na terenu, što bi se reklo insajderski, vidiš da mi pucamo i to ozbiljno. Pucamo i to ozbiljno. E sada ja bih voleo da sam, pravo da ti kažem što bi rekli braća Hrvati, da sam u krivu i da to ja loše zaključujem, ali evo ovde koga god od ovih naših poznate, evo sad sam prejedno sat vremena čak slušao i najnoviji intervju profesora Zeca i znači slušaš ove ekonomiste i to ljude profesore dokazane, pričaš s ovim ljudima, vidiš te podatke i onda stvarno dolaziš do zaključka da ćemo mi pustiti sad ovo druge stvari, ali mi smo pred ekonomskim kolapsom. Ili, pazi, ili nas, ajde da možda nas pali ova opozicija, možda je upravo sada ponovno doktor, ako nisi znao, Mali je sada u Slovačkoj doktorirao ponovo, znači možda doktor Mali je u pravu da ovdje sve cveta, ali mi to ne primećujemo, znaš, možda ja i ti ne primećujemo, a možda ovi svi ostali ljudi žive mnogo bolje, znaš, možda je to moguće, ne znam da li ti imaš neka slična saznanja koja ja da smo mi u ekonomskom kolapsu ili ti se slažeš sa doktorom Alijem da to nije tako? Pa vidi, ja ti kažem, ja sam doktor veliki sad, tako da ja sam Mali, ja mogu da se slažem. Tako da, sad mislim, sad ti kažem, što se njega tiče, to ne bili komentari. A što se tiče ovoga, vidi, to si apsolutno pravo, pa znaš šta, evo ja, ti znaš ja na sve ovdje sad, pričam sa ljudima recimo koji prodaju svoje proizvode ili koji rade u nadnici ili tako nebitno. I apsolutno svi primećuju da je smanjena potrošnja. Znači, bukvalno svi, to je s kim god se čujem, pa i u Beogradu i negde ovako sa strane ili kad odemo negde ako se pojedem ta tema, znači svi primećujemo da se nekako sve to utišalo. Da li je odjednom se čeka nešto, neko dešavanje, to je sad veliko pitanje. Pa obično se pre tih, kako da kažem, osjeća, ili kako se zove, je nešto drugo pitanje, ja to ne znam, ali u svakom slučaju situacija je da zaista je smanjena potrošnja, tu se slažem apsolutno 100% sa toga. A da li, ti si razgovarao sa tvojim kolegom i drugarom, znači ekonomistom, da li ima neko rešenje? Šta bi nam zapravo bilo rješenje u ovoj situaciji? Pa ja, znaš šta, opet imam mnogo pametnijih ljudi od mene i vrlo je zanimljivo kad sa par ovih ljudi koji su pametniji pričam, oni insistiraju na tome, pa ajde na primjer pričamo o ovim sada šetnjama, demonstracijama, opoziciji, skupštini i tako dalje i ovi koji su najpametniji, pravo da ti kažem, svi govore da ovdje nije poenta što kažu ovi naši smeniti vlast, nego promeniti sistem koji ne valja. I evo ja sam slušao najnoviji ekskluzivni intervju predsjednika Vučića koji je dao za televiziju prvu u nedelju u 10 ujutru. Svežeg intervjua ima tu nekih zanimljivosti, ali između ostalog je i velika zanimljivost da nam ekonomija ide odlično. Ne dobro, nego odlično. Znači mi imamo, on je čak naveo kao što on voli tako precizne brojke, koliko milijardi dinara ili ti miliona dolara u prevodu evra smo mi u suficitu. To je otprilike da je on rekao da je negdje oko... Ne, nikad više para, suficit nam je negdje 830 miliona evra, znači para ko hoćeš. Onda ovi prosvetni radnici, oni već od 1. septembra dobiju ogromnu jednu, ja ne znam, ljudi, pravo ti kažem, verovatno će da ulažu te pare u nešto. Ja bih predložio, čitao sam negde, da je sad najbolje ako imaš pare da ulažeš u dijamante i u umetničke kao predmete, jer to najbolje raste, pa ja predlažem ovima iz prosvete kad dobiju 1. septembra povišicu od 5% da razmišljaju najbolje su dijamanti, znaš, jer oni najbrže rastu, verovatno sad ih manje ima. Tako prosvetari dobijaju 5% povišicu i čini mi se zdravstveni radnici para, ne znamo šta ćemo s parama. Praktično ogromnih para imamo, napravili smo obilaznicu oko Beograda, tako da možeš, uglavnom nam je taj ekonomska ta strana nam je odlična, odlična. E sad, rekao je predsjednik da imamo određenih problema, da ja to prepričam ko nije imao tu priliku da to pročita. Jedini nam je problem izgleda malo Kosovo, jer je onaj tamo Albin Kurti, jedan divljak, jedan, kako bi rekao, zločinac koji gleda samo Srbe da pobije, a neće da pregovara, i to nam je jedini problem, inače para koliko god hoćeš, i problem je što ovaj zli zapad izgleda radi protiv nas, jer je već nekoliko tekstova izašlo veoma uvredljivih i lažnih protiv našeg predsjednika u ovim zapadnim medijima, znači da se on tu napada. To domaći zapadni mediji ili ovi strani zapadni mediji? Ne, ovi najgori, ne kaže se baš odakle su, ali su strani. Ali sad, znaš, da budemo tu malo ozbiljniji, ono što ja sada, mnogi smatraju, tu imaš dva oprečna mišljenja, baš sam negde bio u kafanskoj priči, koja je sudbina, da kažem, našeg predsjednika, vođe i vladaoca i vizionara Vučića, i sad imaš onih ljudi koji smatraju da on novu godinu neće da dočeka na mestu predsjednika i da će da zvalizne i da će da pukne i da će njegov režim da se obori. I opet ima s druge strane ljude, gde i ja spadam, koji smatraju da ćemo mi da doživemo isto sa ovim kao sa drugom Titom, da će onda postane doživotni predsjednik i da vlada, ovaj je vladao do 88. ovaj sad zavisi koliko fizički može da iznese. Znači, tako imaš ta dva različita razmišljanja. E sada, po meni, kad za ovu stranu da će Repito da vlada, je po meni najveći adut taj što on, zahvaljujući Pinku i Hepiju i Alo i Kuriru i ostalima, ima popriličnu i dalje podršku, znači do krajnjih, do savršenstva je doveo krađu na izborima i skupljanje tih kapilarnih glasova, to je napravio kao niko na svetu, znači to radi majstorski, i on praktično je uništio opoziciju koja se sama od sebe raspala, jer ne mogu da nađu čoveka koji može da ima poverenje većine naroda, tako da to ide sve njemu na ruku da on može tu ladno, doživotno da vlada. Sve ove ostale svoje ima u fiokama, potplatio je, ucenjeni su, ne sme niko da se javi, znači to je ono što bi rekao da će da vlada večito. Međutim, povodom ove njegove današnje izjave, ono što mu je najgore, to je sad što ga stvarno izašlo je nekoliko tekstova, i to u jako ozbiljnim novinama, na primjer u Guardianu i u Washington Postu, pa sada u Deutsche Welle objavljuje tekstove koje su izrazito protiv njega, ali znači nisu to ono tekstovi, ranije snimao na primjer neki website levi tamo na engleskom objavi neku vest ili neka manja novina, ili neki na primjer parlamentarac, na primjer dođe mu sada u parlamentu pa priča protiv Vučića, pa ovi koji su protiv njega to izvlače. Evo, rekao parlamentarac, njih ima tamo 1000, pa se desi svako svašta da prolupa. Ali ovo je jako ozbiljno, jako je ozbiljno da Guardian, na primjer, i Washington Post i čak BBC, na primjer, prave tekstove o Vučiću kao o tiraninu i kao ludaku, otprilike tako naprave tekste. Sad meni je to ostalo zanimljivo po tome, po pređašnjem iskustvu, na primer, ako se ti sećaš pre bombardovanja, Slobu su napadali žestoko i odjednom on je napravio neki dil sa njima, pa je bombardovanje s kojim su nas plašili u jednom momentu, kako bi rekao, bilo od toga se odustalo. I onda smo mi shvatili, ovim pretili nam bombardovanje, toga neće da bude. Sloba je sada postao, kako bi ti rekao, nije crn, nego je onako siv. I odjednom, pazi, u američkim novinama tamo koje se izdaju u Australiji, izađe jedne subote u tom mirnim vremenima za Slobu, da ti kažem, relativno, izađe veliki tekst gde Sloba ovako drži ruku, namerno ga valjda uvatili kao Hitler kad pozdravlja, velika njegova slika i veliki naslov Balkanski kasapin. I onda na dve strane tako pljuvanje Slobe da ne možeš da zamisliš, onako do daske. Balkanski kasapin, zločinac, pobio narod i tako dalje. I onda se ja pitam, stvarno je bilo sumnjivo zašto ga toliko sad napadaju, pazi kad su smirili s njim situaciju. Odakle taj napad? Onda, druga stvar, pazi, posle jedno, i šta se desi? Desi se posle, na primjer, 3-4 meseca da je bilo bombardovanje Beograda. Znači, ova medija koja je na zapadu isto kao i ovde, samo malo na kulturniji način, razumeš, tamo oni isto i kradu, isto je korupcija, isto su svađe u Skupštini, samo što to nije tako primitivno kao ovde, jer je Vučić izvuko najprimitivnije pojedince iz ovog društva da ih stavi na ta mesta, zato smo takvi, nismo mi baš prirodno toliko primitivni, nego je sad smo u momentu kad su ti najveći primitivci došli na te pozicije. I onda da ponovim, znači, ove medije, te zapadne, koji su na kulturan način, razumeš, plaćene od svojih obaveštajnih službi, oni su tu da utabaju teren. I onda sad ovog Slobu su napljuvali ko najgore, da bi za 3 meseca kada australijski ili američki ili engleski građanin vidi da se bombarduje Srbija, da se seti i da kaže da, pa to je onaj Slobodan koji je balkanski kasapin. Potpuno je ista situacija. Ja, pazi, radim u Toyoti u fabrici i mi se skupljamo, nas 20 tamo radnika, i tamo najpopularniji list Herald Sun, vlasnik Amerikanac, na naslovnoj strani objavljuje sliku, da vidiš, i neke zgodne ovako muslimanke koja je obučena sa onom maramom, a lepo izgleda, i piše krupno žena smrt, tako piše. I sada cela naslovna strana, i ti obrneš stranu i vidiš da je to iz Iraka, Iračanka, koja je šef fabrika koje proizvode otrove po Iraku. I to je žena smrt koja je u stvari glavna za proizvodnju otrova na tim i tim mestima, i oni taj otrove proizvode i sad će da nastruju sve po svetu. I ti se onda pitaš, i sad baš je bila neka tu, meni jedan tu priglupi Australijanac kaže, vidi ova žena smrt, vidi, evo ona će da ubija, i ja njemu kažem, slušaj dečko, mislim, uglavnom sam se klonio takvih razgovara, ovako čovjek pukne pa mu kažem, slušaj, ne budi budala, vidiš da smeštaju te tekstove, treba Irak da se napadne pa da nalože narod da je tamo zločin. Potpuno, kažem ti, simetrično s onim Slobinim. To je znači bilo pred irački rat. I oni pumpaju, znači, te vesti sada najgore koje mogu da ocrne ove, da bi u momentu kad naprave neku akciju, da bi to narod tupasti opravdao. I meni sada ovaj tekst u Guardianu, ajde uzmemo taj Guardian koji je najpopularniji tamo list za spoljnu politiku. On ne može naravno nikako da izađe taj tekst o Vučiću tamo ako nije dobio zeleno svetlo iz obaveštajne službe američke. Ne može, jednostavno ne može. Ovi da su rekli da im to ne valja, oni bi rekli ne može. Kao i što ovde ne može na Pinku da se pojavi. Ne može, što sam ja imao skoro neki tekst o tome, na primjer, da je u Blicu, pazi, Blic koja je potpuna novina Vučićeva, apsolutno njegova, razumeš, da je on, evo sad ova, kako se zove, Pak koja je pobegla od njih, kaže da on apsolutno uređuje sve te novine i gleda naslove i pregledava sve pre nego što izađe. To je rekla ova saradnica Tome Niković. I sada ti imaš da je, prošle nedelje imao sam u tome negdje i tekst, je Blic napao i to onako džonom Srpsku pravoslavnu crkvu kao jednu lopovsku organizaciju i čak je tamo naveo Blic, svi su to preneli Vučićevi mediji, da je SPC treća po veličini kompanija u Srbiji. Najveća je NIS, drugi je EPS, a treća je crkva sa prihodom od 140 miliona dolara. Što verovatno da ima istine, ali hoću da ti kažem, ništa to ne može da prođe ako nema blagoslov šefa. I ovi napadi na Vučića koji su izašli ovim stranim medijima po meni su, idu na stranu onih koji misle da je njemu vreme odbrojano. Da je vreme odbrojano, da njemu polako pada, ali sigurno, popularnost, da nezadovoljstvo u narodu raste i da se da padne. A ako mene pitaš, ja bi tu moja prognoza, ja možda da bude naravno pogrešna, da će stvarno da padne ovaj Vučić i ovaj vlast, ali samo zbog jedne stvari će da padnu, ne zbog opozicije daleko bilo, niti ovi što kenjaju sada sa strane i tako dalje, nego zbog praktično srozavanja standarda. Ili ti zbog inflacije koja je to izazvala. Jer sada postoje zvanični podaci da smo mi, oni pričaju, evo suficit, evo onaj Momirović, on je napravio veliku vest, pobedili smo inflaciju. Ali to je bilo u novinama, pobedili smo inflaciju i sada Toma Mona, ne znam zašto je sad ministar, nešto su mu dali, je izjavio da smo mi pobedili inflaciju. S druge strane odeš na zvanične evropske te statistike da mi zajedno sa Mađarskom trenutno imamo najveću inflaciju u Evropi. Imamo trenutno najveću inflaciju u Evropi 13%, dok ovi, na primjer, ostali imaju 5-6, oni jesu to obavili, znači ta kriza inflatorna im je izgleda prošla, a kod nas nije. A pazi, u naslovu mi smo to pobedili. Ja mislim da je tu u stvari cela caka, mi inflaciju pobedili nismo. Inflacija i dalje korača punim koracima, sve i dalje skuplje. Ovo bedno, da misli sad on se hvali da ovim prosvetarima koji onako imaju najbednije plate koje postoje u državnoj administraciji povećavaju platu za 5%. Za 5% dok je sve moguće poskupilo za 30%. I onda vidiš da prosječni ljudi najverovatnije, ja ne mogu, imam kontakt sa dosta ljudi, ali nemam sa ne znam koliko, da svi žive teže i gore. I naravno niko ne može da ne vidi da u isto vreme imaš, nismo znači pretekli Rusiju, to smo sad prvi, evo bar u nečemu u Evropi, prvi smo opet po statistikama svetskim, po tim, da kažem, razlikama između najbogatijih i između onih najsiromašnijih. I ti imaš onu čuvenu scenu, meni je to, na primjer, glavna, meni bi lično bio to najveći motiv da glasam protiv Vučića, da imaš scenu da njegovo kumče, znači njegovo kumče u Lamborghiniju koji košta možda pola miliona evra, luduje Beogradom i onda se parkira negde, razumeš, iz Lamborghinija, pušti glasnu muziku i popne se na krov da igra, razumeš. I to ti je, dobro, to je izraz našeg primitivizma koje se kod pojedinaca srpskih javlja, jeste tako, ali opet je pokazatelj gde živimo. Živimo u državi gde jedan klinac vozi auto vredan kao ne znam koliko hiljada penzija, pazi, pola miliona evra, i da igra na njemu i zajebava pandure, kaže pandure, znaš ti ko je meni kum i ovaj ode, pomeri. I onda je meni, po meni, ja lično ako bi tražio neki motiv da glasam protiv ove vlasti, šta da se promeni, pa da se promeni to da ne može, razumeš, da priđe pandur nekom ovde, ovaj mu kaže skloni se od mene i da gledamo tako odvratne scene, razumeš, u vremenima kada ljudi ne mogu da nahrane svoju decu ili ne mogu da u doručak koji im šalju u školu svaki dan stave i salamu, nego stave onako samo puter i hleb. Imamo tu situaciju strašno. Tako da, i ti i ja smo govorili isto o tom strašnom podatku, ekonomskom najdramatičnijem koji postoji, a to je da se nama izuzetno smanjuje svakodnevna potrošnja. Tako da je bio podatak koji ja smatram da je napriziran, da je mnogo gore. Da u malo prodaji nam je smanjena potrošnja za 6,2%. To je podatak koji bi u zapadnim zemljama izazvao potrese, onako teške, jer je to najgori podatak ekonomski koji ukazuje na krizu je smanjenje potrošnje. Ne sad povećanje, inflacije ili nezaposlenosti ili prosječna plata, znači najznačajniji podatak je potrošnja. Ako potrošnja pada, znači da zemlja ide u kolaps. A ovdje mi imamo zvanično pad potrošnje od 6,2%, pošto ovi naravno lažu kao i predsjednik koliko god mogu, naročito ovi statističari. Ja mislim da je taj pad bar 20%, pa kad onda računaš da bi u stvari da bi mi trebali da imamo povećanju potrošnju zato što nam je povećana inflacija, znači više plaćaš hleb, više plaćaš mleko, pa onda više i trošiš. Međutim, uz povećanu inflaciju ti imaš smanjenu potrošnju. Znači da je to smanjivanje potrošnje ogromno i to je najbolji pokazatelj, bar na zapadu, možda je kod nas sve drugačije, znači najgori ekonomski pokazatelj koji postoji u nekoj državi i zbog koje se panika pravi i zbog koje se vlade smenjaju je smanjena potrošnja, jer je to domino efekt. Ako ti imaš smanjenu potrošnju u prodavnicama, onda je manje i potražnja za mlekom, pa će onaj koji pravi mleko da ima da manje proizvodi, to je znači ta reakcija koja ide od smanjene potrošnje ili potrošnja, je li tako, gorivo ekonomsko koje tera razvoj jedne ekonomije. I sad kad sve to znaš, pazi, kad sve to znaš i sada čuješ od predsjednika da smo mi u odličnom, pazi, ne u dobrom, nego u odličnoj situaciji da imamo suficit, višak pad. Sada da se neko stvarno, da nađemo nekog tog pametnijeg ekonomistu, diplomiranog, da nam objasni mi sada trenutno, opet imaš podatak, da imamo rekordno u istoriji od kad postojimo kao država taj veći uvoz od izvoza, taj gubitak. Znači mi mnogo više uvezemo nego izvezemo, jer ko što ti vidiš ovdje sada ti gotovo da nemaš da nađeš domaći proizvod, nemaš ti ovo sve što kupuješ je strano osim dela hrane. Evo, kupiš namještaj, on je kineski, kupiš frižider, on je južnokorejski, ili kupiš televizor, on ti je iz ne znam koga Bangladeša. Ideš da kupuješ kašike, viljuške, to niko od nas više ne proizvodi, to je sve kinesko. Znači ti sada, ja sam ti pričao jednom prilikom da je meni došao prijatelj koji se vratio iz inostranstva, ali donao ovu, nije imao ništa, osim par, samo par, ništa nije donao. I onda je kupio prazan stan koji je trebao da opremi. I taj prazan stan znači trebao da kupi tepih, trebao da uzme ormane, trebao da uzme kašike, viljuške, televizor, frižider, ne znam šta, sve što je trebao, on je čovjek kupio u tom stanu. I onda je on meni onako s jednim zaprepašćenjem na kraju rekao, evo kupuje tu stan, kupio odela unutra, ponunio odela, kupio cipele, sve čovjek kupio šta mu treba. I onda je shvatio da u tom stanu u kome je on bio, kad sve sabere, nijedan proizvod, nijedan jedini proizvod nije napravljen u zemlji Srbije u kojoj mi živimo. Nijedan. Od tepiha do viljuške i kašike. Nijedan. I onda mi imamo suficit. Mi imamo suficit. Kako imamo suficit kada više mnogo uvozimo nego izvozimo? Odakle nama taj suficit? Ajde, Nenade, kaži. Pa da si me pitao nešto o karijesu, pa da ti pričam, ali baš o suficitu nisam ekspert po tom pitanju, ali moja jedina pretpostavka i jedina logika je vrlo prosta, razumeš? Rekao si da se smanjuje potrošnja, Znači narod manje para logično troši, ali za to isto vreme mi isto se pozajmljujemo, znači oko milijarde i koliko dolara mesečno. Znači ako ti potrošiš tipa 500 miliona, a pozajmiš milijardu, tebi u kasi ostane tih 500 miliona. Znači to je jedina logika kako, a druga stvar, šta oni još loše rade, to je što se veštački održava kurs. Ne znam da li si primetio, čoveče, evro pada. Ja sam gledao, skoro nisam bio u zadnji po kada se u Venječici bio je tipa 116, negde plaćaju 115. Kako evro pada, ako naša privreda ništa ne proizvodi. To je vrlo zanimljivo, znači da se veštački održava kurs evra koji opet pogoduje upravo tim uvoznicima. Kada bi mi pustili da evro dođe na pravi nivo od možda 150, 180 ili možda 240 dinara, to bi bilo realno, onda bi stimulisali domaću proizvodnju. A ovako naš proizvođač nema, kako da kažem, onda nema interesa i ne može da se bori sa ovima iz uvoza jer je sve jeftino, drugo, ono malo evra što dobiješ sada, sad što se dobija jer sad dolaze gastarbajteri i onda ovi naši se vraćaju, ali tako, oni su nama najznačajnija privredna grana, oni najviše, koliko beše, između 4 i 7 milijardi evra godišnje unesu u zemlju i znači sad kad oni dolaze, to nije novina, to se radi unazad 10-20 godina, a je obavezno kurs evra pada. Tako da to su strašne stvari, mislim jednostavno to je ono što nas ubija ako gledamo ekonomiju, ako gledamo privredu, naravno uz rasprodavanje svega i svačega, davanje u bescenje, prodavanje stranim firmama našu privredu, kao da mi ne znamo da rukovodimo našim rudnicima, da mi ne znamo da topimo zlato, da ga prodajemo, nekad smo imali, upravo to što si rekao, to je strašno i istina je. Ja ne kažem da je niš televizor bio bolji od Sonija, ali trebalo ga je napraviti da bude u istom rangu, a ne rasturati i prodavati. Ako je taj Niš nekada proizvodio delove za Philips i bio je kompletno Philipsova tehnologija i neke stvari su tu stvarno bile dobre. Na kraju krajeva, evo, i naši slušalci, nek se sete i ti i ja znamo, znači kad imaš neki stari radio i to radi bre i dan danas čoveč. A mislim, uzmeš ovu danas, ovu plastiku, ovo, mislim, par puta, cangr i kako se zove, može da ga baciš. Evo, došli smo do nivoa, na primer, kada ti se pokvari frižider, špore, to su nekad veš mašine, to su bile normalne stvari koje si popravljao. Ne znam da li si primetio, ti više nemaš TV servise u gradu. Ne znam da to pogledao više, to niko više nema. Nemaš ono, da ne pričamo o stračima noževa, toga nema već decenijama. Ali ti sad nemaš, bukvalno jednostavno kad ti treba, pored svih tih majstora koji nam fale, od električara, zidara, ne znam, keramičara, ti sad pogledaš, nemaš više onog klasičnog majstora, dođe nešto, ti crkne veš mašina ili frižider ili šporet, pa on dođe pa ti to zameni, jednostavno to se više ne isplati. Zašto bi ti popravljao veš mašinu, ne znam, ili dao 70-80 evra ili 100 evra za novi motor ili ne znam šta, kad je 150 evra nekakva ta što ti kažeš leva nova marka, pa opet računaš novo je novo. A to novo ti ne traje ko nekad, ono kad smo mi imali, znači, ili ne znam, nekad sve obo cetinje ili kako se zove ono staro gorenje kad je ona mašina bila teška po 50-80 kila, a ne ova sad od 10 kila to skače po kupatilu ljudi se zale, nego jednostavno, znači, to je trajalo bre po 30 godina pravo, 40 godina. Ne kažem da treba da traje 40 godina, ali brate da traje, da te normalno služi 10 godina, to bi bilo u redu s razmjerno našem standardu ili 15. A ne kupiš nešto i za 5 godina, radi, posle 5 godina možda ga baciš, ali to je svugde tako, mislim, to je prosto tako. Mi sad imamo te neke male kompanije domaće, ne znam, evo, da ih ne reklamiramo, znači nekoliko tih šatrov domaćih kompanija i sad ti misliš to je naša, nije naša proizvodnja, on kupuje delove iz Kine i samo tu negde u Beogradu ili Pazovi ili šta ja znam sad, neko manje mesto dođu, samo sklope, lupe tu našu nalepnicu i piše, ne znam, ono proizvedeno šatrovo Srbije, niđe veze nema, sve dovezeno iz Kine, sve se sklapa ovde delove i tako dalje. Mislim, ne znam, ne ide dobro, ne ide u dobrom pravcu i meni se nekako čini da će mi morati na kraju doćemo do tačke 10, doćemo do tačke da se kreće od nula. I mislim da je budućnost transporta, kako god čudno ovo zvučalo, ali ja sam skoro pa ubeđen da su konji budućnost transporta. Da će konjska zaprega, eventualno volska i tako dalje, zaista biti neki budućnost, nikakvi električni automobili, gluposti, kamioni i tako dalje. To je sad već ide u potpunu dekadenciju, potpuno ludilo. Znaš, tako da mislim da sad doćemo do tačke kada će to sve da se urušava, jer jednostavno neke prirodne stvari uništavamo, ubacujemo neke novotarije koje nikakvog smisla nemaju i koje imaju rok trajanja. Šta dalje? Evo sada već o tom famoznom litijumu se toliko pričalo i vidim da predsjednik tu lamentira, znači da su ga stisle, takav je dio bio, iako ovi nisu prestali lažu, znači lažu, svako može da ode na CER da vidi da li ti kamioni dalje voze tamo, da li se to sve, kako da kažem, radi, oni nešto rade, stalo se s onim rušenjem i otkupom kuća, ali kad vi odete tamo, ta firma još uvek postoji, firma radi. Znači vidimo da on lamentira na televiziji kako bi sad Loznica umjesto 30 miliona imala budžet od 100 miliona, dobro daš Loznici 100 miliona i šta? Šta bi se desilo? Ljudi se iseljavaju, ljudi nam odlaze, deca se ne rađaju. Šta bi se spektakularno desilo? Šta sad? Šta bi se desilo spektakularno da u Beogradu sad ubrizga 6 milijardu evra? Pa ništa, gradili bi se tržni centri, gradili bi se ti odvratni stanovi, ta odvratna stakleno-metalna konstrukcija koja vremenom propada, to ne, evo gledamo kako Beograd vodi malo pa im padaju oni prozori, da su se zgrada sleže dole, i loše je napravljeno, i šta bi bilo? Hvale se Beogradom na vodi, pa ima li ta Beograd na vodi jedan proizvodni deo? Nema. Sve je potrošnja, znači od kafića, restorana, onog tržnog centra i tako dalje. Znači ne hvale se, napravili smo nešto novo, napravili smo domaću fabriku, pomogli smo nekom domaćem, ne stranom investitoru, domaćoj privredi smo pomogli, ne. Male privrede vrednih i radnih ljudi ima svugde, niko im ne pomaže, niko se za njih ne interesuje. Mali poljoprivredno gazdinstvo se uništava. Znači šta je bilo, zašto se nije Rakovica, zašto se nije IMT traktori, kako se zove, nego i to su pravili loše i sada svaki naš poljoprivrednik, niko više ne kupuje IMT-a, znači koji nas je, kako da kažem, koji je podigao ovu zemlju, podigao. Neću da pričam o superiornosti tih traktora, ne, ali jednostavno moglo da se uloži da se to malo kvalitetnije, ne, sada kupujemo indijske traktore, ne znam, kineske, mislim sad evo gledam se ovde samo narandžasto i plavo, zeleno to ide kako se zove po ulicama i to je to. Znači strašno je što ti kažeš, nekad smo pravili podmornice, sad ne možemo da napravimo ni kašiku. Sjetimo se 14. godine, nismo imali čamac, ono kad su poplave bile. Pa dobro, znaš šta, ja bih samo, da ne idemo sad, nema malo tema od ove ekonomije, gdje sam mogla da pričam, ali ja sam juče, pazi, idem ovde krajem nekim tamo išao nešto da kupim i sada imaš na jednom mestu pravi se nova zgrada, kako bi ti rekao, temelj je dole, jedno 4-5 radnika radi i sa strane jedan brka im je nadzornik valjda i sad biće nešto im govorim šta treba da rade, a ja tu prolazim i onda on njima govori na turskom jeziku. Imaš znači 4-5 radnika dole radi, a njihov šef gore, verovatno nadzornik neki, vice odozgo na turskom gde da idu i gde da rade. Eto, mislim i to je dobro valjda za ljude koji su ovde, nisu koji ja bili van zemlje, pa to valjda više nije nikako iznenađenje. Za mene je, pazi, to neverovatno iznenađenje, zamisli ono vreme, ne znam, Titovo ili kad, da ti sad vidiš Turke da rade nešto ili neke strance, mislim toga apsolutno nije bilo, a sad evo vidiš, imamo sada situaciju, evo ti pazi, znači nemamo radnike koji će da iskopa temelj, a na primer, i što je još gore, sada je odlučio predsednik koji sve odlučuje da mi nemamo čak ni stručnjaka, znači nemamo ove na dnu fizikalce, da ti kažem, njih nemamo ili te lake majstere, a s druge strane nemamo ni one velike stručnjake koji su završili neke fakultete da rade ozbiljne stvari, nego ih uvozimo iz Norveške. Pazi, nama iz Norveške dolaze stručnjaci da vode EPS, jer mi takvih nema. Pazi, mi imamo fakultet elektrotehnički, enoga tamo kod Vukovog spomenika, koji je priznat uvek bio u svetu po kadrovima koje je on tamo izbacivo. Ja kad sam došao, na primjer, u Australiju, dobro, ja kad sam došao koje godine, ali tada, na primjer, moj mašinski fakultet koji je tako iza ovog elektrotehničkog i koji je ruku na srce malo manje cenje nego elektrotehnički, ja, na primjer, ja sam direktno sa diplomom mašinskog fakulteta u Beogradu bio priznat kao inženjer i direktno sam odmah se učlanio u udruženje inženjera i tehničara Australije. Znači, ne treba da ti se diploma, ne znam, proverava ili ovo ono, zato što su oni imali taj stav da je beogradska diploma sa tih fakulteta priznata, a nije tako sa ostalih država i tako dalje. Oni su tu dosta, kako bi ti rekao, rigorozni, da ne ubace neko koji im ništa ne zna. Onda oni su, na primjer, jedno vreme je masovno stiglo inženjeri, bila je fabrika u Nišu, neka Honeywell Bull, pravili su neke kompjutere i oni su te inženjere kupovali ko fudbalere. Znači, kogod je tamo radio, direktno je mogao da dobije posao u Australiji. Sad imaš i sada, ja imam prijatelja sad u Holandiji koji je moj kolega mašinski inženjer koji vodi tamo neku najveću kompaniju koja proizvodi neki, neki, ispričao mi je neki vodonik koji je sad najmoderniji. I u svetu imaš toliko naših ljudi koji predaju po fakultetima zato što smo talentovani, pametan narod i zato što smo imali dobro obrazovanje. I sad ti kad daš dobro obrazovanje genetski pametnom čoveku, oni su naši stvarno tamo se uvalili i na fakultete i na najveće menadžerske pozicije i ti sada uvoziš, pazi, u zemlju Srbiju, rasadniku talenata i matematičkih i naučnih i tako dalje, uvoziš iz Norveške elektrostručnjake jer mi takvih ovde nema. Pazi, to je apsolutno... Ženi, morate da krije, ja bih razumio da uzimo iz Nemačke. Pazi, Nemačka je opet neka sila tehnološka iz Rusije. Ajde, jasno što kažeš. Ali pazi, iz Norveške, razumeš? Ovi bre cijelo svoj vek love ribu, razumeš, ono imaju ono, kako se zove, zemlju tamo, valjda sa najdužom obalom, a imaju jako malo stanovnika, razumeš, nikakav doprinos u svetu, pazi, Norveška da nestane, ne postoji jedan, kako da kažem, jedan poznati Norvežanin, i sad ti uđiš iz te Norveške, pazi, narod jednog Nikole Tesle, razumeš, nema nikog da im upravlja EPS-om, nego zovemo one ribare sa severa da nam oni to rade, pa vidi, to je smejurija, kako da kažem. Pazi, Norveška zemlja koja samo što imaju naftu, niko živi, znači ta nalazišta nafte i zato su oni, da kažeš, zapravo su ekspozitura, evropska ekspozitura Amerike, znači ništa nemaju, potpuno ništa nemaju, osim te nafte, kad im uzmeš naftu nema, to je to, završena priča, strašno, strašno. Ali pa znaš šta, ova je sad priča što ti kažeš, ne da je strašna, nego čak i smešna, što ti kažeš da narod Nikole Tesla i Mihajla Pupina i Milankovića ne može da nađe ljude da upravljaju. Imaj na umu, samo da podsjetim, a to ne znaju naši većina slušalaca, da je pre 50 godina je Jugoslavija tada napravila najveću branu tada hidrocentralu na svetu, Nil, zaustavila, gde je sve uradila domaća industrija. Znači, energoprojekt beogradski napravio projekat koji je bio tad vrhunska stvar u nauci, kako bi rekao. Zagrebačka turbina napravila turbina i ovi iz Sarajeva su napravili nešto. Pazi, mi smo tad hidrocentralu pravili koja je zaustavila reku Nil, čoveče, najveću u Africi, a sada imaš... To sve odradila, da se ne lažemo, kako se zove, tako da... Dobro, ali sad ti imaš... Ma naravno, Srbija gradila po svijetu... Ali sad ti imaš da se pravi put Erdevik-Ruma, na primjer, da treba da se napravi, onda ćeš da dođe ekipa iz Azerbejdžana da taj put napravi, jer mi ne znamo da napravi. I drugo, ja bih samo pomenuo, ti si to rekao, pa sada da se, ti si meni to pričao, pa da sad to prepričam, meni je isto, kad gledaš kako je logika, kako bi ti rekao, pobjegla iz ove zemlje, ili je istera ovaj koji je vodi, meni je najzanimljivije to bilo da ja sad stvarno se ne razumem u to, ali ti si mi objasnio da, evo, slušao sam čak na nekom YouTube kanalu da čovek ispriča da mu je otac umro na 3 nedelje ne dočekavši da ide na magnetnu rezonancu na koju je čekao 3 godine. I znači mi imamo taj problem da ih valjda, koliko znam, ako nije ne baš para da odeš kod privatnika, ti sutra uradi magnetnu rezonancu. Znači, ispravi me ako nisam u pravu, ti si tu u tom bolji za tu stanje u tom medicini. Znači, mi tu magnetnu rezonancu nemamo. I sad jesi mi ti rekao da taj aparat... Imamo, ali nedovoljno. Recimo, 2 su skenera za ceo Beograd, 2 miliona. A dobra, reći ti meni koliko ta, jesi mi ti rekao da ona košta oko $1 milion ili... Modela, možda košta, pazi, možda košta par stotina hiljada pa do par miliona ili par desetina miliona, one naj, kako da kažem, high tech, one najmodernije. Ali prosečno je tu negde red veličine, prosečno da se lepo to sredi, može dobra kvalitetna se uzme oko $1, $2, $3, nebitno. Ajde uzmemo, na primjer, da možeš odlično da se sredi sve, da nađeš za $2 miliona. Može. I sada oni su sada, pazi, trenutno su proračunali da će veliki nacionalni stadion u predgrađu beogradskom Surčin, oni sad računaju da će da košta kao $700 miliona. Ti računaj, naravno, to vidiš po putevima i tako dalje, da se to ladno da dogura bar milijardu. Znači, to je cena 10-500 odličnih ovih tih aparata, mogo 500 bi mogo da kupiš po $2 miliona, 500 ti je milijardu. I zamisli, još bi dobio popust na neku tu količinu, ali uzmimo 500 komada, pazi, možeš da kupiš za stadion. Mi uzimamo stadion, pazi, koji stvarno da se čovjek zapita šta će nam taj stadion, šta će tu, da li će Ceca da pravi koncert ili Lukas ili će Zvezda da igra kup šampiona, pa dobro, imamo 2 beogradska stadiona koji ne mogu da se napune jednom godišnje. I sad mi pravimo taj stadion, a zamisli da imaš 500, sada znači praktično da bi svaki gradić ne treba ti 500, vidi, i 100 je previše za Srbiju, ali dovoljno. Znači, nije stvar u tome, pazi, oni pričaju, skoro smo imali slučaj, jedan drugar je, majka mu je bila loše i odveo u bolnicu i jako razočara, ležala, nisu imali dovoljno dobra dijagnostička sredstva, moraju da plati privatno, na kraju je završena operacija u inostranstvu i tako dalje, znači nije moglo drugačije da se izvede prosto. I onda slušam, sa druge strane, kaže, šta hoćeš, kaže, evo, gradimo bolnice. Ma čoveče, to što mi gradimo bolnice, to je ništa. Šta je sagraditi bolnicu iz grada? Opremi bolnicu. Opremi, napravi zaista najbolji dijagnostički, jesmo ekonomski tigar. Hajde, vre, da se uloži kao što se nekad ulagalo u VMA, vre, okupovalo se sve najbolje što je postojalo na planeti. Od sistema za ventilaciju, pa do ne znam kako se zove sterilizatora i sad banalizujem i tako dalje. Znači, to se tako radi. To je taj VMA je nekada, u ono vreme košta milijardu i nešto. Što bi u današnjim cenama bilo više desetina milijardi. Znači, toliko košta se opremi dobra, kvalitetna, svetska bolnica, kao što je bio VMA kad je otvoren. A to što ti napravi zgradu i kažeš mi smo napravili bolnicu, ma super, pa to je zgrada ko zgrada, ta zgrada sutra može da bude hotel, može da bude, ne znam, škola, može da bude bilo šta, stambena zgrada, tržni centar, nebitno. Nije bolnica samo taj građevinski objekat, znači, ako hoćete da se napravi, ti si potpuno bravo. Hajde da budemo vidjeli, što da naši doktori idu u inostranstvo, imamo mi dobrih lekara, daleko od toga da nemamo. Moglo bi da se probere i da se nađe 100 ili 200, znači svetski klas, sigurno u svetskom rangu. Hajde bi napravili taj centar i da budemo, znači kao što rade Rumuni, Bugari, za Nemce, za ove ostale, hajde da budemo deo tog medicinskog turizma, da se bavimo time. Nemojmo zaboraviti da su imeli najbolje urologa na svijetu, pokojnog doktora Perovića. Znači, vidi, postoje njegovi učenici, kod tog čoveka je dolazio Putin, dolazio Hirohito, dolazile ozbiljne faze, razume, sletala ovde u Beogradu. Imamo čoveka u Beogradu, Madonna i ne znam, dolaze i tako dalje, inkognito rade te obrve, šta ti znam, znači najbolje na svijetu. Imamo mi toga, imamo još toga. Dobro, i ovi tvoji stomatolozi su napravili dobar deo njih. Toliko zanimljivi, nema, to se lače, nisu mi toliko zanimljivi kad Evropska unija, on je u Rumuniji nas je pretekla, znači Rumunija je Evropska unija iz njihovom sistemu zdravstva i on može da ide, ne znam, iz Nemačke, Italije, odakle ide u Rumuniju, tamo isto, plus su vanpansionski su dosta jeftiniji, povoljniji i jeftiniji su sa cenama. Ja znam da oni idu, da Evropa sad ide vegetira tamo, ne kažem da nema kod nas, ali to mnogo manje nego što je bilo i mnogo manje nego što se može. To je ono što ti ja pričam, znači što država u to ne uloži, što ne uložimo u to, tako da kažemo, znači taj zdravstveni turizam, uložio nas u tih 6 miliona u stadion, uložio, hoće ti se vrati, stadion neće nikad da se vrati, stadion samo, kako da kažem, samo propast, uložili su 5 milijardi, kako se zove, u Beograd na vodi, šta će ti Beograd na vodi? Napravi te bolnice, dovodi ljude ovamo da se leče, bre, razumeš, milina. Mesto da, kako se zove, mesto da naši ljudi čuju se babi i dede po Nemačku, što mi ne otvaramo ovde te centre za stare ljude, neka dolazi iz Evrope ovde, neka, umesto da nam lageruju nuklearni otpadi koji kako đubre ovde po Fruškoj gori i našim planinama, nek dovode babi i dede, neka ovde se brinemo o njima. A naša omladina ide tamo da čuva babe i dede po tim domovima, pa eto ti dajemo ovdje, kako da kažemo, mogućini sve to. Znači, ima načina, ti si potpuno bravo, pazi, ali Bože moj, što ti kažeš, mora negde ceca da peva na nacionalnom stadionu, mora, mislim, da se pravi. To su besmislene, kako da kažem, besmislene investicije u kojima, koje služe samo jednostavno za... Pa pazi, to je, nemoj da zaboraviš, i Duče... uhvatio pa je htio da napravi onaj, da napravi Rim kao što je nekada bilo kao Rimska imperija, pa zidao one koloseume, pa Hitler isto pravio onaj veliki Reichstag, ne znam, evo ga Čaušesku napravio najveći parlament na svetu, razumeš, mislim Amerikanci isto vole te, znači svaka diktatura ima te svoje nekakve, kako da kažem, svoje neke zgrade, oni pate od toga, znači vjerojatno je to neki fetiš da naprave neku veliku zgradu koja nema previše smisla. Razumeš, ali koja pokazuje moć te države i tog vladara, tako da nekako mi je to mi ide u to, znaš, sad razlika je što je rezan, taj Mussolini napravio, podigao državu, što je Hitler podigao državu, napravio putevi, da danas se vozi po njegovim putevima, taj Čaušesku je, kako se zove, od jedne ruralne zemlje, ipak napravio neku priču, ostalo je nešto iza njega, ali iz ovoga bukvalno ne ostaje ništa, oni bukvalno devastiraju sve, znači se uništavaju, što je god se uhvate, oni unište, ništa ne uradi da se nama život unapredi jednostavno, eto kažem, da se napravi ta nacionalna bolnica ili nekoliko nacionalnih bolnica umesto nacionalnog stadiona. Strašno je, pogotovo u manjim mestima, to naši slušalci znaju, znači to doći do neke kvalitetne dijagnostike državno, to je baš velika, to su zakazivanja, a o Beogradu neću da pričam, eto mi smo prošle godine bili zakazani za 2024. godinu, mislim to je strašna stvar, eto, to je ono što mogu... Nenade, evo vreme prolazi, leti, jel tako, ja bih htio samo da završim ovaj današnji razgovor sa jednom temom koju smo mi, kako bi rekao, načeli i govorili o ovom ubistvu masovnom u Ribnikaru i imali smo stvarno veliki broj pregleda i mislim da smo napravili tu neku zanimljivu emisiju sa nekim našim razmišljenjima što se tu dešavalo, ali ja bi sada na to dodao nešto o tom događaju, zato što se u međuvremenu javljaju neki vrlo zanimljivi novi elementi koji možda, ja ne bi se usudio sad mnogo to čak ni da komentarišem, ali više da kažem neke fakte koji stižu, jer ja sam u međuvremenu imao priliku, znači dve stvari tu da kažem, jedno sam imao priliku da sretnem čoveka iz Ribnikara čija ćerka ide u isti razred ali drugo odeljenje od ovog ubice koja je bila taj dan u školi. Pa onda mi on priča neke insajderske stvari. S druge strane je sada se pojavio čuveni američki stručnjak za masovne ubistva, on to ispituje u Americi da ima veliki broj primjera godinama, pa je onda on dao svoje mišljenje o ovome što se desilo kod nas. I treće je sada neka najnovija vesti koje dolaze na primjer o događaju koje nisu u početku bile objavljene. I sad ja samo rekao na primjer koje su to novi detalji, ali ne po značaju nego evo kako mi redom ide. Na primjer meni je zanimljivo je da je da krenemo od ovog američkog stručnjaka, danas je to u novinama izašlo šta je on pričao, uglavnom on je tu napričao dosta i malo je i dosadan da ti iskreno kažem, ali znači po američkim standardima masovno ubistvo se već imaju određeno da je ako je ubijeno preko 4 to računaju za masovno ubistvo. I oni su toga imali ohoho, pa je ovaj čovjek to proučavao. I on kaže, kako bi rekao, Bože me oprosti da se ovo ubistvo desilo u Ribnikaru, da je američko, kako bi rekao, da je tamo došlo, onda bi mladi ubica bio rekorder po broju ubijenih u odnosu na godine koje ima. To bi bio najmlađi, najveći ubica čak i u američkim uslovima. I on objašnjava da su oni imali samo ta dva, imali jedan slučaj tog masovnog maloletničkog ubistva kad je ubijeno 6 đaka, ali su dvojica bila ubica, dvojica po 13 godina. A ovaj je sam ubio 10 ljudi i on bi bio u američkim, pazi, u onim uslovima rekorder, kako bi rekao, rekorder. Znači, a ne u ovim ovdje, u svetskim. U svetskim on je rekorder kao maloletnik koji je to uradio. Ovaj isto pravi veliko čuđenje jer je to jedini slučaj, valjda oni to nemaju, imaju drugu tradiciju da ostane živ onaj koji je napravio masovno ubistvo, nama evo dvojica ostadoše živi pa do kraja života, jel tako, da ih hranimo i da im dajemo stan i hranu. A to u Americi ne postoji. Onda je po meni ova priča od ovoga čoveka, on mi je pričao šta se tu dešavalo u Ribnikaru, uglavnom, pazi, sve te priče stvarno navode na neke teorije, kako bi ti rekao, konspirativne ili zavere ili tako dalje. On priča sada meni, ja to nisam negde, možda si ti negde pročitao, ja to nisam pročitao, da ova direktorka kad je ušla u školu, ona nije znala, žena nije bila valjda u tom momentu tu i onda je videla kako policija hapsi ovoga ubicu Koštu. I ona je krenula ubicu i rekla, ne dirajte Koštu, to mi je najbolji đak. To je ona rekla, to prepričava ovaj čovjek sada svima nama. I onda opet je tu jako sumnjivo i kako se to dogodilo, on iz škole, čovjek, roditelj, onako uzbuđen priča, jer mu je ćerka došla sa, razumeš, šokirana. To izgleda da tu posla nisu čista. Meni je opet sad jedna možda nebitna stvar bitna, ali to da su ovi sada, ne znam da si to pročitao, to se radi i na zapadu, ali ne znam zašto ovdje. Ti, na primjer, uzmemo da ti nekog uvrediš debelo i ovaj te tuži, a može da te dobije, tebi onda sud donese odluku da ti nemaš pravo svoju imovinu da prodaješ. Zato što ovi koji te tuže mogu da ti to uzmu. I sada je došlo ovdje kod nas, valjda prvi put da ja znam, a možda i ranije je bilo, da je imovina porodice mladog ubice zamrzava. Znači, otac i majka nemaju ništa što je na njihovo ime, računajući čak i automobile i kuće da proda. Znači, oni mogu i dalje sve to da koriste, ali nemaju pravo da prodaju, jer se pretpostavlja da će da krene neki sudski proces u kome će žrtve da traže odštetu, pa će onda ovima da rasprodaju imovinu da bi to lovu skupili. Sad, što je meni tu? Dobro, ajde, manje više, ne znam, to mi nije jasno zakonski kako sad roditelji mogu da budu krivi što je ovaj mali to pobio, ajde, možda i mogu, sve je to u redu, nego je zanimljivo da ste oni, na primjer, napisali tamo u novinama popis imovine majke, pazi, samo majke, sada razdvojena od oca, majke koje sada ona ne može da proda. I tu su ti stanovi u Nišu, stanovi u Kruševcu, imanja, ne znam, neki placevi, ne znam gde. Znači, mi smo do sada imali predstavu da je ubica iz jedne, da kažemo, dobro strojeće srednje klase porodice, da je tata, ne znam, profesor, majka, doktorka i tako dalje. Međutim, izgleda da je to mnogo više od toga. Mnogo više od toga, jer ima silne stanove i silne samo neke placove i tako dalje. Onda, pazi, i ja i ti znamo, znaju valjda i svi ovi nešto što ih slušaju, da u ovoj zemlji Srbiji, znači da imaš 5-6 kuća ili neki veliki štek love, da to ne možeš u ovoj zemlji da napraviš, apsolutno ne možeš ako nisi vezan sa SNS-om. Ako si van SNS-a, ako nisi uz njih, da zaradiš u zemlji Srbiji današnjoj, ne možeš. Ne možeš. Tako da meni se tu, pored one priče koje smo mi imali ranije, sad mi se tu povezuje, pazi, ovaj mali, znači opasan ubica, pazi, masovni, kako je to napravio i dalje ostaje pitanje. Drugo, da su roditelji ne bogati, nego veoma bogati, razumeš, i s druge strane, pazi, vrlo je zanimljivo da ova medija, ako ćemo tačno, ja ponekad čitam, na primjer, onaj jutarnji list zagrebački i oni svaku, pazi, u svakom broju u zadnjih 10 dana imaju po neku malu vest o Kosti, šta se dešava ovom ubici, šta je izjavljeno, kao šta je izjavio u, ne znam, u pritvorskoj jedinici. Pazi, to su neke vesti koje u normalnim državama ne mogu da izlaze iz institucije. Ne možeš ti sad da saznaš šta je on rekao psihijatriji. To je tajna neka koja postoji, znaš, i tu etiku lekarsku. E, to se sada prepričava po novinama. Toma, opet, dobro, to imamo tradiciju ovde da privatnosti nema. Ali je zanimljivo da u našim novinama ovde, na primer, ti kad pogledaš ove tabloide, vrlo malo se piše o tom Kosti, s obzirom koja je bila, kako bi ti rekao, razmera tog zločina. Ti kad sabereš, najmanje, pazi, najmanje 10 puta se više pisalo u tabloidima o ubistvu one pevačice. Najmanje 10 puta, nego što se piše o najvećem zločinu koji je napravljen u istoriji ove naše države. Znači da to je javljeno, da se o tome ne piše. Naprimjer, Hrvati, zato kažem ovaj jutarnji. Jutarnji je tipičan onaj tabloid. Tipičan tabloid koji piše šta su radile zvezde, ko se udo, ko se oženio, ko je pokrao lovu, ko će da pređe u koji klub. Znači, onako su baš tabloid koji ovi naši. I kao tabloid, naravno, da iscrpljuju ovu temu Kostinu i stavljaju ga često u novinu. Danas sam tamo pročitao kod njih, neka ima neka vest, ne znam, da se on, ne znam, kaje, ne kaje, nemam pojma, nije ni važno, ali to, a ovi naši ne pišu. Ovi naši ne pišu. Znači, po meni je sada teorija u kojoj sam ubeđen da je veliki urednik svih listova, AV, naredio da se o ovome ne piše. Ili da se piše jako umereno. A zašto? Zato što su ovi njegovi roditelji tog malog najverovatnije, i ko zna zašto, pazi, ko zna zašto, ali onaj, kad kažem, hteo sam da kažem, mi smo dosta pričali onaj misli o tom zločinu, ali vidiš, umeđu vremenu se javljaju neki novi podaci koji samo potvrđuju ono što smo mi pričali, samo potvrđuju da je ono što se nama priča o zločinu i ono verziju koja je nama ispričana, da je to prevara. Da je to totalno prevara. Dobro, ali ono što je meni zanimljivo ove nedelje bilo, to je isto obraćanje našeg predsjednika na televiziji, eto on hvalio se sinom koji je krenuo put na 28. juna, krenuo je put Kosova i Metohije da bi se pomoli u Gračanici, i kako su ovi zli neprijatelji i zli dušmani dole Kurtijevi junaci, kako ih je on nazvao, a zapravo taj teroristički ološ jednostavno maltretirao to siroto dete, tamo terao ga da skine majicu i šta već. Ti si to malo bolje ispratio, daj mi samo kratko prepričaj. Sad ja nisam shvatio šta je tu problem, da li je on švercovo te majice, šta je on radio, mislim? Što su ti kontrolisali? Kako to tako, mislim, kako ih nije sramota da diraju najvećeg sina naših naroda i narodnosti ovih svojih prostora? Pa znaš šta, prvo, njih nije sramota jer su oni zločinci, ali drugo, njih je mladi Danilo posramio, jer ovde kako nam priča predsjednik, ja sad ti pričam ono što je predsjednik pričao na televiziji Prva, znači oni su sa 3 puške dugih cevi uperili u grudi mladog Danila i rekli mu imaš 5 minuta da skineš majicu na kojoj piše nema predaje. Međutim, Danilo im je oštro rekao ja majicu neću da skinem. Onda su se ovi tu uplašili, vidi da je to hrabar čovek koji majicu neće da skine, i onda su oni spustili puške i odustali, i onda im je on rekao ja sam sin Aleksandra Vučića koji je i meni i vama predsjednik. i to je on njima rekao i posramio ih je totalno. I onda je predsjednik objasnio da njegov sin redovno ide na Kosovo, vrlo često, da svaki put kad ide za Vidovdan on ponese neku drugu majicu koja ima ta srpska obeležja, ali evo ovog puta imao tu neprijatnost da su ga specijalci Rosa sa dugim cevima zaustavili i tražili od njega da skine majicu, međutim pošto je on Vučić, pošto je pripada toj hrabroj porodici kao i otac njegov da ima te hrabrosti neverovatne i on je tako junački rekao njima ja majicu ne skidam. Eto to ti je da ti prepričam ako nisi pratio intervju predsjednika. Što se mene tiče, pravo da ti kažem, vi mlađi ljudi možda ne pamtite, ali ja sam u školi osnovnoj imao kao obaveznu lektiru, to znači imaš lektiru pa posle o tome pričaš, učiteljica objašnjava, to je, zove se priče o Joži. Priče o Joži je bila zbirka pripovedaka o Joži, a Joža je u stvari nadimak predsjednika druga Josipa Broza Tita, bravara. Dobro, ali Joža je samo dečiji nadimak, već kasnije kad je porastao dobio druge nadimke. Da, imao je on mnoge nadimke, ali tu kad je bio mali i kad je rastao pored reke Sutle kao u siromašnoj porodici, razumeš da je on rođen, onda su tu bile anegdote iz njegovog života iz Kumrovca u kome nikada Brozovih nije bilo, ali dobro to sad nije ni bitno. I tu si imao 3-4 pripovetke koje ja pamtim, možda ti znaš, to je pripovetka o svinskoj glavi, o cirkuzantima, o sankanju na drvenom koritu i tako dalje. I ja bi mogao neku, na primjer, evo samo da za naše slušalce koji ne znaju, evo da prepričam jednu kratku anegdotu, ali koje sve govori. Jedna priča ide ovako, da je u Kumrovac došao cirkus. I možda ti ne znaš, Joža je čini mi se imao 9 braće i sestara ili 8, sad izvinjavam se, ne pamtim baš, 9 ili 8, i onda je on odlučio da ide u cirkus, jel tako, ali pošto nije imao para, on je odlučio da, kako bi ti rekao, protrči pored onog koji pregleda karte, jer nimo para da plati. I on kad je protrčavao onaj security, što ga nazovem, jer što prodaje karte, on je pokušao da ga uhvati i kako ga je uhvatio, uzme mu jednu cipelu samo, a Joža uđe s jednom cipelom. I onda kad se završila predstava, onda je to ti ja prepričavam priču, pazi, koja postoji sad negde zapisana, možda se nađe. I onda je cirkuzant sada gledao ko izlazi i gledao je, sad pratio je ko će da izađe sa jednom cipelom da ga uhvati, razumeš. Međutim, Joža je setio se i skinuo drugu cipelu i izašao bos. I tako je prevario cirkuzanta. I onda kad su se vratili kući, onda su deca pričali tati i mami, njegovi majci, ne mogu da se setim, majka je bila Marija, a otac ne mogu da se setim, izvini. I oni su pričali tu priču njima, a onda je otac mudri rekao, Jožo, prevari ti i cirkuzanta. I tako se priča završila. I mi tu sad naravno zaključujemo da je Jožo uspelo čak i cirkuzante kad je bio mali da prevari. I meni ova knjiga o Joži, razumeš, jako mnogo liči na ove priče o Danilu. Razumeš, sad ovo bi moglo da budu priče o Danilu, doduše Danilo malo ima i godina, a Joža je bio mali, ali je sličnost veoma velika. Ja se ne bi iznenadio da ovde jednom Jorgovanka ili Ticica pričala priču kako je ona jednom išla sa predsjednikom Vučićem, pa je onda neki tip maltretirao neku devojku, viko na nju na ulici, a onda je otišao tamo Aleksandar i rekao mu nemoj ti devojku da maltretiraš, zašto je diraš, i ovaj se ućuto i otišao. I onda je Jorgovanka rekla, kaže, on je za mene vitez. To je rekla, to mislim, nemoj da misliš da ja imam bogatu maštu, to je bilo u novinama. Jorgovanka ispričala. Znači, ja bi sada čak na ovom našem razgovoru dao odličnu ideju SNS-u da se napravi sada knjiga priče o Aci ili Aleksu, ne znam kako su ga zvali kad je bio mal. Zavisi u kojim, kako da kažem, u kojom razdoblju, recimo u srednjoj školi su ga zvali Snežana. Ali sad ne ide da kaže pritom Snežani, a pritom se našem predsjedniku. Nije mi to u redu, znaš. Pa dobro, to možda se sliči, ajde, nemoj da si naivan. Izmisle mu ime i izmesti, na primjer, mi imamo dosta talentovanih novih književnika i ja bih se, evo, na primjer, javio na konkurs da jedno od tih, ja imam tako nekog dara za izmišljanje i knjigu sam napisao, ja bih mogao napraviti, na primjer, jednu priču o tome kako je Aleksandar, kad je bio mali, da je krenuo sa svojim bratom Andrejom da igraju košarku na lokalnom terenu i tu su baš prolazila dva velika crnca igrača NBA lige koji su tad bili u Beogradu na nekom gostovanju. I oni su vidjeli njih dvojicu i rekli, možemo mi s vama basket, i tu su ih onda, ova braća su se naljutili i rekli su, mi moramo da dokažemo da smo bolji od ovih Amerikanaca, i pobedili su ih sa 11:0, a svi ostali koji su bili na tom terenu bili su oduševljeni i posle su ih čak ovu dvojicu digli na ramena i nosili po terenu. Eto, na primjer, to bi bila jedna, evo, moj prilog pričama o... Zaboravio si jedan detalj, ima ono, znaš, kad je, sjeća se kad je Ivan Veliki, rukometaš, odnosno dvojkaš, pardon, sjećaš to na čuvena zoologijske scene, kad im je zabio poen, onako im zakucao i rekao, koga ćete vi, bre, da bombardujete, i ušao time u legendu, a mislim da je isto tako, slično takvu izjavu imao i Nole, mada je on bio ovako više opisniji, tu im je spominjao užu i širu porodicu, neke erotske konotacije. Mislim da samo u tu priču treba da se doda kada dva mlada brata, dve junoše, kažu, možete samo da nas bombardujete, mi smo bolji u basketu. Tako da ja bih dodao samo taj, ako budeš pisao priču, ja bih samo taj detalj dodao, da se poveže sa svim tim velikim sportistima, znaš, kroz našu istoriju, koji su na taj način ponižavali sve te, kako da kažemo, velike igrače koji dolaze iz tih velikih i moćnih zemalja koje nas bombarduju udarenom sankciji i tako dalje. Ja bih, molim te, samo za kraj ovog razgovora isto da ispričam, ja mislim da je dobra priča. Naprimjer, prvi u ovoj dinastiji u Severnoj Koreji bio je čuveni vođa Kim Il-sung, koga su inače zvali i Sunce Azije. Kim Il-sung, Sunce Azije. I ako znaš, oni su imali one njihov dnevnik kao kod nas Pink, jel tako, da je bila voditeljka koja je bila obučena u neku tradicionalnu onu nošnju koreansku, koji je pevala dok je, ne znam da si to video, ona peva dok priča, onako vrlo talentovana bila, i ona je uvek govorila, naravno, u tom dnevniku o tome šta je, gde je bio Sunce Azije. I onda je ovako jednom bila vest da je Sunce Azije tog dana posetio farmu ćurki negde u Koreji. Naravno, to je bio najveći događaj u istoriji tog kraja, svi su došli koji su mogli da vide Sunce Azije, da im se to desi u životu, ta sreća da njega vide, i on je tamo bio, pozdravio je sve okupljene radnike i prošetao je kroz fabriku. I onda je on u fabrici primetio nešto u proizvodnom procesu koje može mnogo bolje da se uradi. I kad su završili tu šetnju, on je rekao ovim direktorima, slušaj, ovo može bolje, i objasnio im kako može bolje. Oni su to odmah uradili i povećali proizvodnju za 30%. Ti sada, to je bila priča na korejskoj televiziji, i onda ti vidiš da su oni, ne znam da li to tebi liči na nešto, ali oni su imali takvog velikog vođu, Sunce Azije, koji se razumeo u sve, i u ćurke, i u avione, i u puteve, i u poljoprivredu i tako dalje, i gde god je on prošao, razumeš, on je kao čovek Sunce Azije sa tom vidovitošću. Zamisli ti kad je on u fabrici ćurki u kojoj nikad nije bio, proizvodnji koje nema pojma, nije se čovjek time bavio, on je odmah video, pazi, zapazio kako tu promene mogu da se naprave. Ma to je, da ti kažem, to ti, kako se zove, to ti nalaziš te sitne lidere, razumeš, te sitne kvazi velikane. Ja znam jednog lidera koji je pekmez kuvao na šporetu koji nije naložen. I to je cijela nacija u direktnom prenosu gledala. To je prava stvar, da ti svojom energijom omogućiš da ti pekmez provri da se kuva i on je prišao na žene što kuva, uzeo je kutlaču i uzeo da meša. Iako šporet nije priključen, to je bio Smederevac, iako nije vatra gorela, pekmez je ključao. E to je prava stvar. A ovi bre što to se maju sa ćuvrkama, vidi nešto, ne vidi, to je, znači on svojom energijom, silom svojom, jer sila je uz njega kao uz jodu. Jer ti kad pogledaš, imaš takvih lidera koji su kao joda. Neka sila bude s tobom. E to je to, to su pravi lideri, to su pravi tigrovi, da tako kažem. Nekad je na Balkanu, znaš što je meni zanimljivo, nekad su grbovi naših starih zemalja, bile su lavovi, kaže da su lavovi bili tu do nekog veka kad su istrebljeni. Ali sad je bitno da se u ovom 21. veku pojavio se tigar, tigrovi sada rastu na Balkanu, to samo džiklja, kao pečurke posle kiše, ili puževi, sad sve zavisi kao šta ko više voli. Dakle, Nenade, ispričali smo se za ovo jutro, bilo je, ja mislim, tu nekih zanimljivih stvari, eto, ali kad vidiš na kraju ipak uz osmeh možemo ovo da završimo, jer s jedne strane smo u velikom suficitu 880 miliona evra para, koliko hoćeš, ovdje na Kosovu ponizio ih je mladi Danilo koji nije teo da skine majicu i radne pobede su na sve strane, napravili smo ovaj obilaznicu oko Beograda. Tako da ja stvarno kad malo bolje razmisliš nema ni jednog razloga da se ne radujemo.